Razlog zašto ove godine nije održano Hapkido prvenstvo Hrvatske su financije, odnosno niti jedan klub nije prihvatio organizaciju ovog natjecanja. Prema informacijama, državno prvenstvo održat će se sljedeće godine u travnju, vjerojatno u Zagrebu. Istaknimo da je Hapkido moderna borilačka vještina nastala sredinom 20. stoljeća, miješanjem nekoliko borilačkih vještina u jednu. Sveti Mihovil osnovali su pripadnici interventne jedinice policije Miljenko Kovačević, Filip Vučković i Davor Lovrić, te predsjednik HVIDRE Davorin Matković. Svi oni su ujedno i treneri u klubu. Hapkido je mlada borilačka vještina. Ljude zbunjuje taj naziv Hapkido, to je njima nešto egzotično, ne znam šta je to. Najjednostavniji način da to prevedemo je samoobrana. Vi u Hapkidu imate tehnike udaraca rukama i nogama, blokade iz karate tekvandoa, imate judo bacanja, judo padove, imate iz aikida, iskorištavanje snage protivnika, iskorištavanje njegove inercije, imate iz jiu-jitse razne poluge. Znači, to je jedna multifunkcionalna borilačka vještina. Sveti Mihovil je zaštitnik policije, a pošto smo mi osnivači ovog kluba, bivši pripadnici specijalne policije, kojima je bilo normalno svakodnevno imati ovakav način izobrazbe, odlučili smo se za to ime. Drugi razlog je taj što je Sveti Mihovil u biti borac protiv nepravde, a mi samim tim svojim imenom šaljemo poruku da mi ne želimo nikog u našim redovima ko će porabiti ovu vještinu. Od dosadašnjih rezultata članovi Svetog Mihovila imaju nastup na državnom prvenstvu 2011. godine u Cerni, na kojem su osvojili 7 medalja za ukupno drugo mjesto u poretku klubova. Još bolji rezultat bio je godinu dana kasnije u dvorani Vijuš na prvenstvu Hrvatske, na kojem su Brođani osvojili 21. mjesta za klubski naslov državnog prvaka. Od aktivnosti u ovoj godini izdvojimo nastup na Croatia Openu u Zagrebu, u kojem je Sveti Mihovil u 5 disciplina osvojio 5 zlatnih medalja. Tijekom ove godine u Slavonskom Brodu organizirali su veliki međunarodni Hapkido seminar koji je vodio jedan od najpoznatijih majstora borilačkih vještina na svijetu, master Peter Sanders, i na kojem je bilo 40 polaznika iz Nizozemske, Slovenije, Mađarske, Bosne i Hercegovine te Hrvatske. Naši planovi su naravno za iduću godinu potvrditi naslov prvaka države. Recimo, organizacija prošlog državnog prvenstva u Slavonskom Brodu je bila najbolje državno prvenstvo do sada koje je provedeno. Tu se zahvaljujem županu Danijelu Marošiću koji nam je pomogao u organizaciji tog prvenstva, ali i naši prijateljski klubovi. To su taekwondo klub Alfa Brod, karate klub Slavonski Brod i taekwondo klub Europolje, koji su stvarno prijateljski na pologu. Mi dobro znamo da ovakve vještine nisu za djecu, naime djeca u razvoju nisu adekvatno, znači fizička konstrukcija im ne dozvoljava ovakav način rada, da ne bi došlo do ozljeda tetiva, isteknuća mišića. Jednostavno želimo djecu unazaditi, djecu treba unapređivati, zato smatramo da ovakav način sporta nije adekvatan za djecu. U klubu je trenutno 25 članova koji od ove godine treniraju u vlastitom prostoru kojim je ustupio grad Brod. Svojim se nastupima i osvojenim medaljama u klubu ističu Predrag Masleša, Ivan Tolić, Jasmin Čaušević, Denis Grubić, Ivan Jurić, Gabriel Zelihić, Lana Šimić te Sanela i Ilija Čorić.